Pozdrav ekipa, tema današnjeg videa je brdski biciklizam ili ti MTB, pa dobro došli u svijet MTB-a. MTB je spoj adrenalina, prirode i avanture. U idućih nekoliko minuta saznat ćete sve osnovno o MTB biciklima, brdskom biciklizmu, utrkama i naravno o sigurnosnim mjerama koje ne smijete zanemariti, jer brdski je biciklizam vrlo dinamičan i spada pod ekstremne sportove, čega mnogi nisu ni svjesni kada počinju biciklirati. Pa krenimo! Brdski biciklizam ili MTB podrazumijeva vožnju biciklom po prirodnim terenima kao što su šume, brda, planine ili makadam. MTB bicikli su posebno dizajnirani za takve uvjete te imaju robusne okvire, široke ripnaste gume i sustave amortizacije koji olakšavaju vožnju po neravnim stazama. Nisu svi MTB bicikli isti, zato ćemo ih bolje upoznati po kategorijama. Evo nekoliko najčešćih kategorija MTB bicikla. XC, cross country, lagani, brzi i idealni za vožnje na dulje staze ili natjecanja. Ovo su ujedno najčešći MTB bicikli u upotrebi i vidimo ih gotovo svakodnevno. Enduro bicikli su svestrani bicikli za one koji vole penjanje uzbrdo i tehnički zahtjevne spustove. Ovi bicikli već imaju istražne suspenzije, kako bi svladavanje prepreka prilikom downhilla, spusta, bilo što lakše i ugodnije. Downhill bicikli su dizajnirani za vožnju nizbrdo velikim brzinama te su prava stvar za adrenalinske ovisnike. Prednja i stražnja suspenzija na ovim biciklima su doista vrhunske, a robusni okviri te posebno široke gume i kotači imaju samo jednu zadaću, a to je da prežive sve zadaće koje pred njih stavljaju vozači. A one su, vjerujte mi, vrlo, vrlo ekstremne. Bez obzira koji odaberete, svaki MTB bicikl pruža slobodu istraživanja i uživanja u prirodi. Brdski biciklizam nije samo rekreacija, nego i ozbiljan sport. Utrke poput olimpijskog cross countrya ili ekstremnog endura testiraju izdržljivost i tehničke sposobnosti biciklista. Za prave adrenalinske ovisnike tu su downhill natjecanja, gdje brzina i preciznost odlučuju pobjednika. Bez obzira sudjelujete li u utrci ili vozite iz gušta, izazovi MTB-a uvijek pružaju poseban osjećaj postignuća. Jedna od najvećih prednosti vožnje MTB-a je uživanje u prirodi. Vožnja kroz šumu, miris svježe trave, pogledi s vrhova brda, to su trenuci koje vas ispunjavaju. MTB je više od sporta, to je način povezivanja s prirodom i bijeg od svakodnevnog stresa. No prije nego krenete na MTB vožnju, sigurnost vam uvijek mora biti na prvom mjestu. Evo što vam treba od opreme. Kaciga, obavezna je na svakom terenu, štiti vas u slučaju pada i jednostavno je ne smijete nikad zaboraviti. Najviše teških povreda se događa u predjelima glave u trenucima kad se ne koristi zaštitna kaciga. Da bi imala svoju funkciju, kaciga mora biti odgovarajuće veličine i dobro stavljena na glavu te propisno zakopčana. Rukavice nisu šminka, one pružaju bolji grip i štite vaše dlanove i prste prilikom pada i zato preporučam rukavice koje imaju i prste. Štitnici, osobito za koljena i laktove ako vozite po zahtjevnim terenima. Downhilleri bez njih ne idu na stazu. Osim za koljena i laktove, koriste se i štitnici za ramena i kičmu kao kod motorista jer su brzine na spustovima ponekad doista ekstremne. Prije svake vožnje provjerite kočnice, gume i amortizere, a bilo bi dobro i lanac podmazati ako je suh. Bolje spriječiti nego liječiti, a traje tek koju minutu. Dakle, pregledajte svoj bicikl prije svake vožnje. I to je to, ekipo. Ukratko o svijetu MTB-a. Ako ste ljubitelji prirode, avanture i dobre doze adrenalina, ovo je pravi sport za vas. Stavite kacigu, odaberite stazu i uživajte u vožnji. Ako vas se video svidio, podržite kanal lajkom i predbilježite se za nove sadržaje koje redovito objavljujem. Vidimo se negdje na nekoj divnoj stazi ili na ovom mom YouTube kanalu u sljedećem videu. Lijep pozdrav!